Lijep pozdrav. Ovaj video ću napraviti na zahtjev od nekih mojih subscribera koji su me zamolili za informaciju kako se može obraditi MIDI file, editirati MIDI file na Korgovim klavijaturama, a poslije toga i sačuvati da se koristi sa svim tim promjenama koje su urađene na Korgovoj klavijaturi. Pa evo da krenemo s tom pričom danas. Ja inače ne koristim MIDI fajlove, tako da sam tek tako skinuo neki MIDI fajl sa interneta na brzinu da bi vam mogao prikazati kako ovo otprilike princip izgleda, kako se radi. Ovaj MIDI fajl zvuči onako kako zvuči jer nije obrađen, a evo da vidimo kako ta cijela priča izgleda. Ja imam ispred sebe Korg PA3. Da bi obradili MIDI file u Korgu PA3, moramo pritisnuti na sekvencer dugme i otići u takozvani sekvencer mod. Sada kad smo tu u tome modu, kliknut ćemo na New Song i onda ćemo odabrati MIDI file koji mi želimo da obradimo. Ovaj MIDI file ovdje vidimo ima puno gitara i ovo je prva grupa traka od 1 do 8. Ako kliknemo ovdje na track, onda je to grupa od 9 do 16, 16 MIDI traka. Pa da prvo poslušamo šta mi imamo u ovome MIDI fajlu. Najvjerojatnije ako tražite ovako MIDI fajlove koji ćete za slobodno skinti, oni najvjerojatnije zvuče tako nekako slično, malte ne rećemo nikako. Ili sa pogrešnim stvarima, ali evo da vidimo kako ćemo sad ovaj MIDI file mi obraditi po našoj volji. Ja ću vam danas pokazati princip, neću ići u detalje obrade MIDI fajla, samo ću vam pokazati princip kako se radi da bi vi mogli kod vaše kuće lijepo da po vašoj volji odaberete instrumente, uradite mixing, efekata, znači i ekvalizaciji i svega ostalog. Pa evo, prvo u ovome MIDI fajlu ja želim da promijenim par instrumenata. Evo, ja ću bilo koje instrumente uzeti, znači ovdje ću ova dva instrumenta, dvije gitare promijeniti u harmonike. A ova dva instrumenta, kada ste preslušali track, onda ćete odrediti instrumente koje vi ne volite, koje želite mijenjati, onda ćete njih mijenjati. Ja sam preslušao track i vidio sam da ovdje treba da imam harmonike, a ovdje, na primjer, neke tamburice sa svog usera, u stvari sa usera od ove klavijature koju mi je čovjek dao, i onda da kad to da berem za sami početak, onda ću ovo ponovno da poslušam da vidim šta sam dobio. Ja čujem ovdje da mi je harmonika koja svira u početku kad je melodija u pitanju malo prejaka, tamburicu uopšte i ne čujem, ne znam ni kako ona radi, malo u pozadini čujem nešto da mumlja, ali nisam siguran šta je to. Što se tiče string koji imam, vidjet ćemo gdje je string, ovdje nije, možda je tu, ali ja sam već provjerio da ovaj string, kad sam prešao sve, nalazi se ovdje na kanalu broj 16, on mi je malo previše jak i on mi malo mumlja i prlja miks. Pa evo da krenem, znači nastavit ću sa slušanjem i onda ću isključiti ovu jaku harmoniku samo da vidim kako mi se ponaša tambura. Znači tambura je ovdje. Ajde, malo ćemo pojačati tamburu, malo smanjiti harmoniku. Sad kad slušam tamburu i harmoniku, primjećujem da su mi ova dva instrumenta otprilike frekvencijski negdje blizu. Sad moram ili tamburu dignuti oktavu gore ili promijeniti harmoniku u neku mekšu harmoniku. Ali evo, rećemo da ja želim da promijenim tamburu za oktavu gore. Možda mi je preduboka. Klik ću na menu i ću na znači prvi prozor, ponovo menu, znači mixing, tuning. Zatim ću otići na tuning i otiću ovu ovdje tamburu dignut za oktavu gore i sad ću to poslušati. Mm-hmm.
sad sam rećemo, evo, rećemo da sam ja donekle zadovoljan, iako još nisam zadovoljan, ali da vidimo principe kako se radi ovdje, da ne idemo sad previše, da ne gubimo vrijeme u instrumentima. Vi ćete birati instrumente po volji i vi ćete miksat po vašoj volji. Da vidimo, da pređemo preko opcija i principa šta treba raditi. Ovdje ja vidim da su i harmonika i tamburica previše u fokusu, previše naprijed. Znači, oni zauzmaju prostor gdje bi trebao da bude main vokal, znači pjevač. Pa tako da ću ja malo ovu tamburicu i harmoniku, kad kliknem na menu i na mixing i na panning, malo i razbacati na strane. Ali ne previše, ako i razbacam previše na strane, onda oni ljudi koji budu u dvorani sjedni na jednoj strani čuće više jedan instrument nego drugi, ili će čuti samo jedan instrument, a drugi neće. Evo ja ću, na primjer, harmoniku staviti na minus 10, a tamboricu na plus 10. Na ovaj način sam malo proširio mix, malo makeo ove instrumente iz fokusa naprijed gdje treba da bude pjevač. Znači, i ovaj, na taj način ću dobiti mekši taj zvuk kompletnog fajla, plus malo ostavit ću prostora fokusu za vokal, a raširit ću kompletan zvuk. I sad onaj strings koji mi u pozadini mumlja, još ću ga malo smanjiti, jel tako, otićemo ovdje na taj kanal broj 16, slušat ćemo i ovaj, onda ćemo... Evo, ja neću ići dalje u ovo miksanje, da ne gubimo vrijeme, to ćete vi raditi kod vaše kuće i miksati po vašoj volji. Bitan je princip šta trebate raditi i kako to sačuvati. Znači, prvi stupanj je bio gdje smo mi mijenjali instrumente po našoj volji, odabirali koje hoćete, eksperimentirate sa instrumentima koji se ne podudaraju, sa instrumentima koji su mekši, nisu previše agresivni, ako ne treba da budu agresivni. I kad ste odabrali instrumente, znači tu, onda ste otišli na menu, otišli na mixing i tu ste odradili malo panning gdje hoćete, lijevo, desno, malo efekte gdje imate tri efekta u grupi. Prvi bi trebao da bude reverb, drugi delay, a treći trebao bi da bude vaš efekt po volji. Malo urate equalizer isto po volji, ako želite da vam instrument previše ne strči, ako želite da je više u pozadini. Naprimjer, kao što je ova harmonika ovdje koju bi ja mogao malo maketi srednjih tonova ovdje, da mi nije baš tako oštra ona harmonika koja mi je u... samo malo, ona je na traku broj 3. Da, ona je na traku broj 3 i ona mi je uz glas. Znači, ona ne treba da previše bude ni agresivna, ni naprijed. Znači, malo ćemo joj smanjiti to i čak ću joj donje frekvencije malo maketi jer ona ne treba da mumlja dole. Znači, i ovaj, sad ću pored toga otići na urati malo ovdje tuninga, znači oktava gore, oktava dole, i otprilike to su ti neki potezi koje vi trebate da odradite na vašem MIDI fajlu i poslije toga da odete ovdje dok ste u sequencer modu, da kažete save song, odaberete lokaciju, dajete pjesmi isto ime, ili ako ćete prepisati isto ime, ako ćete joj ako želite da zadržite originalan fajl koji je, kako ste ga dobili, onda zadržite ga tako, a dajte drugo ime. Ja sam ovdje dao Žal Šaban, reću save, reću ok. I sada ću izići odavdje, otiću u song play mod. Ovdje imam sad informaciju u kojim kaže, ako iziđem iz sequencer moda, sve što nije bilo sačuvano, bit će ponovno vraćeno na pozicije koje je koje su bile u pjesmi. Ja sam sačuvao to tako da mogu komotno izići odavdje, ubaciti, znači, bivšu verziju pjesme, ubaciti novu verziju pjesme. Na sekvenceru broj 1 poslušajte prvu verziju pjesme koja je bila sa onim gitarama. Vidite, strings u pozadini previše jake, gitare nisu vaši instrumenti, i druga verzija. Evo,
vidite sada, ovo je bio princip rada kako vi, izvinjavam se, kako vi trebate da obrađujete vaš MIDI file u Korgovim klavijaturama. Odabiranjem instrumenta, miksanjem, znači, instrumenata, njihove jačine, paninga, znači dodavanjem ekvilajzera ili oduzimanjem ekvilajzera gdje hoćete, isto tako mijenjanjem oktava i evo to kad ste sve završili u sequencer modu, sačuvate pjesmu pod istim imenom ili novim imenom i evo sad ta pjesma je sačuvala sve svoje informacije i možete je koristiti. Hvala na gledanju ovog videa, molim vas subscribe. Evo ja sad tu imam ispred sebe PA3 od prijatelja koji sam pozajmio, tako da mogu napraviti još par videa dok je tu kod mene i onda vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako imate ikakve komentare, molim vas stavite dole ili neke želje vezano za PA3 dok je tu kod mene, da vam napravim neki video, da vam objasnim neke stvari. Evo, samo izvolite, pitajte, tu sam da pomognem koliko mogu pomoći. Hvala i vidimo se u sljedećem videu.